Dobrodošli u središte Istarskog poluotoka, gdje je 1958. godine osnovan današnji državni arhiv u Pazinu kao Istarski arhiv Pazin, rješenjem Narodnog odbora Kotara Pula dana 20.10.1958. godine, dakle pred punih 50 godina, i prva je samostalna arhivska ustanova na području Istarske županije. Međutim, bez obzira na nepostojanje specijalizirane ustanove, na ovom je području prisutna bogata tradicija zaštite arhivskog gradiva. Po arhivskom je gradivu jedan od najbogatijih arhiva u Hrvatskoj, dok po notarskim zapisima prednjači pred nekim velikim svjetskim arhivima. U istoj je zgradi od 1899. do 1918. godine djelovala Carsko-kraljevska velika državna gimnazija, prva srednja škola u Istri s nastavom na hrvatskom jeziku. Statuti istarskih općina, čiji izvornici datiraju u 14. stoljeće, sadrže vrlo stroge propise o čuvanju dokumenata, što ukazuje na ranu svijest o važnosti pisanih izvora, a tu činjenicu potkrepljuje i ovaj original Pulskog statuta iz 1500. godine. Riječ je o statutima koji su se donosili u mjestima pod mletačkom upravom, a koja su ipak imala svojevrsnu samostalnost, te su određivali način života zajednice u vremenu nastanka, a odnosili su se primjerice na propise ponašanja, čistoću ili pak zakone. U ovome arhivu pronaći ćete 16 ovakvih statuta, primjerice iz Rovinja, Poreča, Dvigrada, Vodnjana ili pak Grožnjana. Državni arhiv u Pazinu jedan je od 18 arhiva u Republici Hrvatskoj, a u svojim je počecima djelovao u sklopu Pazinskog muzeja unutar impozantnog Pazinskog kaštela, najveće i najbolje sačuvane srednjovjekovne utvrde u Istri, koja se u pisanim dokumentima spominje od 983. Danas su u kaštelu smještene izložbe Etnografskog muzeja Istre i Muzeja grada Pazina, te spremište Državnog arhiva u Pazinu. Podno zidina kaštela u grotlu Pazinske jame, tog jedinstvenog dijela prirodnih sila, rijeka Pazinčica završava svoj nadzemni tok, nastavljajući podzemljem prema jugu. Od 1961. do 1966. godine direktor arhiva bio je gospodin Ljubomir Petrović. Nakon njega na istoj funkciji do 1970. ostaje gospodin Jovan Popović. Najdulje tijekom 70. i 80. godina, sve do 1991. godine, direktor arhiva bio je gospodin Dražen Vlahov, a nakon njega tu je dužnost sve do 2003. godine obnašao gospodin Jako Vjelinčić. Od 2003. godine ravnateljica arhiva bila je gospođa Tajana Ujčić, a arhiv od 2007. vodi gospodin Elvis Orbanić. U dvije zgrade Državnog arhiva u Pazinu u ovome trenutku radi 26 zaposlenika. Nadležnost arhiva, koja se tijekom cijele njegove povijesti nije mijenjala, proteže se na područje današnje Istarske županije, odnosno sljedećih gradova i općina: Buje, Buzet, Labin, Novigrad, Pazin, Poreč, Pula, Rovinj, Umag, Bale, Barban, Brtonigla, Cerovlje, Gračišće, Grožnjan, Kanfanar, Karojba, Kaštelir Labinci, Kršan, Lanišće, Ližnjan, Lupoglav, Marčana, Medulin, Motovun, Oprtalj, Pićan, Raša, Sveta Nedelja, Sveti Lovreć, Sveti Petar u šumi, Svetvinčenat, Tinjan, Višnjan, Vižinada, Vodnjan, Vrsar i Žminj. Naziv arhiva promijenio se tri puta. Ime Istarski arhiv Pazin nosio je od 1958. do 1960. godine. Do 1993. nosio je naziv Historijski arhiv Pazin. Do 1997. godine Povijesni arhiv Pazin, a od 1997. godine Državni arhiv u Pazinu. Dobrodošli dakle u glavnu zgradu u kojoj će vas na samome ulazu dočekati ljubazno lice gospodina Zvonimira Juričića, zamjenika ravnatelja,
koji radi sa strankama u prijamnom uredu za odnose s javnošću. Već 30 godina radi u arhivu, iz privrede je, kaže, stigao u kulturu i zauvijek ostao. Tik do gospodina Zvonimira voditeljica je odjela za dokumentacijsko-informacijske poslove s knjižnicom, gospođa Iva Grdinić, koja skrbi za dokumentaciju ukupno 900 fondova i zbirki, čiji sadržaj svjedoči o povijesti stručnih arhivističkih poslova Istarskog arhiva u njegovih 50 godina postojanja. Jakov Kmet i Sebastian Legović arhivski su tehničari koji aktivno doprinose informatizaciji arhiva, a dok je Jakov zadužen za digitalizaciju arhivskog gradiva, Sebastian uz poslove vezane uz obradu digitalnog gradiva radi i poslove ovog odjela vezane uz obradu dokumentacije nastale sređivanjem i arhivističkom obradom fondova i zbirki. Popnete li se stepenicama na drugi kat, ući ćete u knjižnicu čiji je fond u počecima njezinog postojanja izgrađivan neplanski. A danas, uz maksimalno uvažavanje potreba korisnika, nastoji osigurati i upotpuniti informacije koje traže istraživači arhivskog gradiva i sami zaposlenici. Knjižnicu vodi gospođa Mladenka Hamer, viša knjižničarka, dok rad čitaonice organizira gospodin Marijan Obrovac. Građa knjižnice raspoređena je u 7 zbirki. Referentna zbirka obuhvaća enciklopedije, riječnike, leksikone i druge priručnike. Uz stručnu arhivističku literaturu koja se najvećim dijelom dobavlja razmjenom s arhivima iz zemlje i inozemstva, od posebne važnosti za proučavanje povijesti institucija čije je gradivo pohranjeno u arhivu, kao i za njihove pravne slijednike, je zbirka službenih publikacija. Zavičajna zbirka Histrika sadrži časopise i knjige koje se bave istarskom poviješću, kulturom, znanošću i drugim temama, a zbirka starih knjiga sadržava vrijedne i vrlo rijetke antikvarne primjerke knjiga objavljenih do 1835. godine.